Zbog povećane potražnje kupališta za spasiocima na bazenima širom Lijepe naše, tijekom ove već zahuktale ljetne sezone, Gradsko društvo Crvenog križa Osijek zakazalo je još jedan termin tečaja za osposobljavanje spasilaca. Dakle, Hrvatski Crveni križ već dugi niz godina radi tečajeve za osposobljavanje spasioca diljem Lijepe naše. Ovdje sad konkretno ovu godinu u Slavoniji bit će tri tečaja, dva su se već održala, treći tečaj će biti sljedeći tjedan. To je tečaj za osposobljavanje spasilaca za bazene. Danas imamo testiranje kandidata za taj tečaj, već smo imali testiranje prije, ali ovo je danas treće testiranje zaredom. Testiranju kandidata za tečaj mogu dakle pristupiti samo punoljetne osobe s minimalno srednjom stručnom spremom ili upisanim završnim razredom srednje škole, te uz uvjerenje o zdravstvenoj sposobnosti. Samo testiranje se sastoji od toga da trebate isplivati u 8 minuta 400 metara i trebate preroniti 25 metara, dakle biti jednu dužinu bazena. Sam tečaj kao takav je jako zahtjevan, dakle osobe moraju biti u velikoj fizičkoj spremi i sve. Što se tiče kad jednom kandidati završe tečaj i dobiju uvjerenje od Hrvatskog Crvenog križa, gdje će raditi, to sad u biti ovisi, da se ti izrazim, zakon tržišta. Koji poslodavac, koji koncesionar, koje plivalište ponudi bolje uvjete, ti ljudi onda idu tamo u biti raditi. Mi smo ti koji samo radimo obuku, a ti pa di će oni raditi, to oni odlučuju sami za sebe. Biti spasilac vrlo je zahtjevna i odgovorna dužnost koja ima i svoj humanitarni karakter. Ovom testiranju kandidata za pohađanje tečaja za osposobljavanje spasilaca za bazene pristupile su tri osobe. Pa ja sam već radio kao spasilac ovdje, znači sad radim obnovu i mislim cilj mi je zaposliti se ovdje na Kopici, s obzirom da se evo, ove sezone opet otvara. Je li testiranje zahtjevno? Pa testiranje su, ajmo reći, neke osnove koje bi morali svi moći ispuniti prije obuke, a obuka bude zahtjevna. Bude zahtjevna. Jeste se bavili plivanjem možda ili? Plivanjem sam se bavio negdje 7-8 godina prije. Znači temelji su dobri? Temelji su dobri. Što vas je motiviralo, ponukalo da se javite na ovo testiranje, na ovaj tečaj? Pa dolazi sezona, ono ljeto i dobar izvor prihoda, ako ništa drugo, uz bazene i mlade ljude na bazene. Mislim, ja sam radio već ovaj posao davno prije, pa znam već šta me očekuje. Ja? Jeste se bavili plivanjem, imate neke temelje? Nisam se bavio plivanjem, ali sam kondicijski trener po gradu u Osijeku. Ja? Tako da se bavim sportom već dugi niz godina. Ja? Testovi su zahtjevni? Testovi će biti, mislim, voda je drugčiji medij nego zrak, jel tak, da ja očekujem da će danas biti ok, ali ko zna, jel. Kandidati koji su prošli uspješno testiranje proći će jednotjednu obuku koja će se provoditi od 20. do 24. lipnja, a uključuje teoretsku nastavu u učionici i praktičnu nastavu u bazenu. Nakon toga će oni koji dobiju službenu potvrdu moći početi već ovo ljeto obavljati svoju odgovornu spasilačku dužnost.